nismo namjernici. Kročimo svjesno u kamene prostore samostanskog zdanja u Kamporu na Rabu, u pohode do sad anonimnom starcu, 85-godišnjaku, fra Ambrozu Testenu, franjevačkom bratu laiku. Ja sam ostao bez kuhara. Dva brata su mi otišla i onda meni je došlo na pamet da bi fra Ambroza potražio preko provincijalata da bi mi ga poslali ovdje. Jer sa fra Ambrozom ja sam u njemu dobio kuhara, umjetnika i kustosa muzeja. A mogu reći i jednu vrst ekonoma. Ja sam 2 godine ovdje skupa sa našim fra Ambrozom. Našao sam ga tu u jeku njegova stvaranja i pokazao sam nekako interes za njegov rad i on je to registrirao, to je primijetio. I vidio sam svaki čovjek, svaki prolaznik kad bi pokazao nešto više interesa za njegov rad, za njegovo stvaranje, to je njega posebno radovalo. I tu je bio, tako reći, slab i svaki taj prolaznik koji mi je pokazao malo više interesa, on je darivao, tako reći, gurao svoje slike. Osjetio sam da se on tako raduje ako ga neko, na neki način, ako mu daje priznanje, i to mu je davalo stimulans, elan za rad, tako da je ove 2 godine stvarno puno stvarao. Nešto je drugo zapravo neobično, Graničić gotovo sa čudesnim, a to je okolnosti u kojima samouk stvara i do kojih rezultata dolazi. Imao sam sreću da sam se sa Ambrozom Testenom i njegovim slikarstvom sreo u 2 navrata tokom 15 godina. To je važno posvjedočiti zbog toga što kod prvog susreta nisam ostao zadivljen ni začuđen, a kod drugoga se moje oduševljenje, moj odnos pretvorio u gotovo pravo oduševljenje. Odnos prema fra Ambrozu Testenu ne određuje samo činjenica da on slika. Iako bi već samo to bilo dovoljno za pažnju, već je rezultat tog njegovog rada, a to je zapravo kvaliteta. Ja sam ovdje 15 godina i tu sam postavljen za najviše zamoženje, da tumačim strancima ovaj prirodno umjetničko blago, stare knjige, rukom pisane korale i razne stare dokumente. Ali vidim da vi ovdje i nešto radite, slikate nešto. A to je moja, kako bih rekao, pasija. Rođen sam u Sloveniji, Loka Prmenču. To je općina bila jedan put, Kamnik. Bilo je to 1897. godine, nastavio je tiho fra Ambroz. Bilo nas je 8 djece. Živjeli smo na manjem imanju s poljem, šumom i vinogradom. Imali smo neku kravu, a kako nas je bilo puno, otac se svačime bavio. Bio je tehnički crtač i zidarski majstor. Vodio je obrtnu školu za tehničko crtanje, ali je i trgovao stokom. Radio je i kao činovnik.
a najduže je radio u tvornici šešira. Moja braća Peter, Lojze i France otišli su kao mladi u Argentinu i tamo umrli. Sestre su umrle u Sloveniji, a brat Antonije ima 4 sina i 1 kćer. Oni mi pišu i posjećuju me. Ja ne odgovaram na njihova pisma. Ne volim pisati. To je meni naporno. A vidite, crtao bih cijeli dan i ne bih se umorio. Pučku školu polazio sam u Loki pri Mengešu. Učenje mi je bila živa muka. Kad bih vidio nekog u sobi da uči ili čita, bježao sam ili sam nastojao pobjeći. Ali stalno sam crtao. Kad sam imao 16 godina, 1913. otišao sam prvi put u samostan, u Zadar. Ondje su mi dali ime Benedikt. Naučio sam krojački zanat i postao krojač. Prvi svjetski rat me je zatekao u samostanu na Košljunu, otok Krk. Na fronti sam bio 3 godine, u Štajerskoj i Tirolu, točnije u Judenburgu, gradu u kome je bio 17. slovenski regiment. Imao sam sreću da sam znao njemački, te su me uzeli za tumača komandantu. A taj je bio plašljiv. Kada bi započela pucnjava, mi smo se skrivali u kaverni, tako da sam s njim uvijek bio na sigurnom. Nikad nisam metka upalio. Ali kada je počela ofenziva, izgledalo je da ću i to morati. Bio sam u prvim bojnim redovima, ali sam se nekako nespretno okliznuo i povrijedio nogu koja je morala u gips. Ležao sam u bolnici. I opet mi je pomoglo znanje njemačkog. Liječnik me je proglasio Nijemcem. Tako sam dobio poštedu i transportiran sam u Češku. Htio sam kući i dali su mi dopust od 14 dana. Ja se nisam vratio u regimentu. Dezertirao sam. Ali žandari su me našli i protjerali natrag u regimentu. Bio sam u zatvoru, a uslijedila je i kazna. Posebno za dezertere izmišljena. Čučati s vezanom rukom i nogom. Nakon te kazne uslijedila je i druga. Poslali su me u prve redove, na prve linije fronta u Tirolu. Ali srećom, bili su zadnji dani rata. Kad svršio rat, došao sam kući. Onda sam promislio je li bi pošao i opet u samostan ili ne bi i odustao sam da ne idem, da ostanem kod kuće. I bio sam kod kuće 2-3 godine iza rata, onda sam vidio onako da je svijet, da ja nisam baš onako, kako bi rekao, raspoložen. A onda sam ipak odlučio. Ja sam takva narav. Ne volim misliti što će biti sutra. Kad sam zaželio ponovo ići u samostan, tražio sam 1920. da me prime. Poslali su me u samostan male braće u Dubrovnik. Postao sam brat fra Ambrozije. Radio sam sve, u vrtu, u kuhinji. U fratarskoj boštarni pravio sam svijeće punih 5 godina. Bila je tamo posebna atmosfera. Sve smo radili sami. Ja sam svijeće oslikavao uljem. Sjećam se da sam prvi dan po dolasku u samostan dobio od patra Alfonsa boje kako bih za jedan biskupski grob na katafalku naslikao grb. A upoznao sam i jednog studenta, Podopiju, koji mi je nabavljao boje. I on je crtao, pa smo skupa radili i pričali. Zatim sam bio u Cavtatu, u samostanu Gospe od snijega. Tamo mi je bilo najlakše. Nije bilo toliko posla, a blizu je bio i Bukovčev atelje. Rado sam tamo odlazio. Žena koja ga je čuvala vidjela je moju udivljenost tim velikim slikarom. I često me je puštala unutra. Zatim me je provincijal poslao u Orebić na Pelješac,
u samostan Gospe od Anđela. Tamo sam bio 2 godine. Mislim da sam od tada počeo bolje slikati. U Vignju su mi dali da slikam prvu sliku velikog svetog Mihovila. 4 metra visoka slika. Profesor Vanka je rekao da je slika dobra. Zato je zaista šteta što je propala. Prvi put sam slikao na zidu i to temperom koja se brzo ogulila. U Kuni mi je bilo dobro, ali su mi se događale i svakojake nevolje. Sjećam se da sam jednom prilikom napravio u ulju lijepu sliku s ribama. Bila je jako velika i nije se svidjela bratu Rufinu, koji je uzeo pilu i napravio manju. Kada sam to vidio, gotovo sam proplakao. Napravio sam na triumfalnom luku u crkvi veliku sliku na platnu. Sam običavao ići u Medovićevu kuću. Bilo je žalosno gledati kako su, poslije njegove smrti, kada se kuća bijelila, pituri gazili i hodali po Medovićevim skicama. Bio je zaista veliki slikar. Zatim su me poslali u Krapanj, slikati za crkvu Svete Jelene. Tamo sam ostao od 1939. do 1961. godine. Dosta sam slikao, ali i radio u vrtu i kuhao strancima, jer još nije bilo hotela. Tamo je za vrijeme rata bilo stvarno zamršenih situacija. Znalo se dogoditi da smo Nijemce ispraćali na jedna, a partizane uvodili na druga vrata. Tu je trebalo sačuvati živce. Na kraju je to dosadilo Nijemcima, pa su zatvorili i nas, fratre, s još 100 krapljana. Pred Nijemcima sam zagovarao ljude, govoreći da ih je grehota držati u zatvoru, jer da su to sve valjani ljudi, veliki ribari i spužvari, i da njihov posao pati dok su zatvoreni. I uspio sam. Njih su pustili, ali su mene i jednog fratra ostavili zatvorene, kao sumnjive. Saznao sam kasnije da sam bio 3. na listi sumnjivih koje je trebalo likvidirati. Čudi me, fratar pa komunist, kazao mi je jedan Njemac. Ja sam odgovorio da komunist nisam, ali da radim za ljude. Nikada se nisam pokajao što sam naše ljude pomagao. A pola muških krapljana je onda pobjeglo u šumu. Njemci su se razbjesnili i internirali nas u Šibenik. Kasnije su mi, poslije 20 godina, ti ljudi govorili, moraš uzeti penziju. To su bili oficiri, majori i kuhar od Tita. A ja sam ih prije za uši potezao. Zaslužio si je, to ćemo ti brzo urediti, govorili su. A ja kažem, znate, ja sam još mlad, ja mogu raditi. I tako nisam htio uzeti tu penziju. Godine 1967. došao sam ovamo u Svetu Eufemiju u Kamporu, gdje sam evo do danas ostao. Doveo me tadašnji gvardijan Edo Hrabar. Edo je silan čovjek, velike energije, među najboljim ljudima koje sam upoznao. On je spasio od rušenja samostan koji se sav raspadao. Meni je u dužnost ostavio samo brigu oko muzeja, a od drugih sam dužnosti bio oslobođen. Sjećam se kako nam je u 6. razredu pučke škole učitelj Pirc dao zadatak da naslikamo cara Franju Josipa. On je odabrao moju sliku i rekao, ti ćeš biti slikar. Te su mi riječi ostale u pamćenju i podržavale su me cijeli život. Ali nikada nisam imao mnogo vremena za crtanje i slikanje, jer sam imao puno zaduženja. Nije bilo ni materijala.
a prošle godine sam htio spaliti sve svoje slike. Loše sam se osjećao. Nisam vidio smisla da crteži i slike stoje tu na hrpi ili po kantunima, kad ih i onako nitko ne cijeni. Mislio sam, ako umrem, ljudima će samo smetati, prezirat će ih. Sjećam se kako sam u Krapnju bio bacio u smeće čitavo brdo crteža, a tek u Kuni. Djeca su od tih papira radila zmajeve. Samo Nijemci turisti su se divili mojim djelima i čudili se zašto su tako nepoznata. Kad bi neki takav zastao i gledao ih, ja bih rekao, izaberite i uzmite što vam se sviđa. Najbolju sliku što sam ja cijenio, ja slučajno nisam imao materijala, onda on mi je obećao da će poslati par pinela ili par tuba ili to, i meni bilo to dosta da radim napred. Za mene je slikarstvo rad koji me tjera na radoznalost. Zanima me kako će izgledati moja ideja i u što će se ona pretočiti. Jedan put sam vidio izložbu, to je jedna mala izložba u Zadru. I bio sam tamo i nisam imao kod sebe dinara da platim ulaznicu. A već ona je vidjela, koja je čuvala, da ja nemam novaca. Pa ja kažem, oprostite, nemam, nego malo je bilo ili za platiti. A kažem, možete poći stvar bez platiti. A druge izložbe ja uopće nisam vidio. Ja ne volim točnost. Slikarstvo je izraz duše. I tu sam bio sam sebi učitelj. Pitao sam jednog fratra koji je završio akademiju kako da naslikam figuru. Odgovorio mi je tako da joj noge stoje na zemlji. Toliko sam već znao. Radim brzo, ponekad grozničavo. Crnina traži crninu, ova opet bijelinu. Pogotovo brzo radim u tušu. A ja ne radim komplicirane stvari po modelu. Ne mogu preslikavati. To mi izađe mrtvo. Ja, znate, ovako gledam više religiozno. To meni bolje uspjeva, taj način slikanja i ti motivi. To mi više izlazi iz unutarnjosti. Znači, vi ne možete predvidjeti što ćete naslikati. Ne znam nikad baš točno što će naslikati. Ja počnem slikati, pa učinim nešto ovako, onda se slika polako razvija, jer nešto dolazi tu, nešto tu, i onda slika, kad onda činim prvi put, izgleda da je gotova, onda je ostavim. A često puta se dovodi da sliku načinim i onda mjesec, dva mjeseca, kad joj vidim, onda vidim nešto fali i onda je opet ponavljam, ali to redko kada ponavljam. Ono što sam prvi put učinio i tako ostavim se to. Nisam imao čistova papira pri ruci. I onda mi se na jednoj sliki prolio tuš. I onda sam ostavio to. A do dva, tri dana sam pošao gledat, pa kažem, ovdje bi mogla izaći jedna slika lijepa. Onda sam uzeo sam stare novine što sam čitao djelo. I utkinio sam komad papira i počeo sam malo mazat i tako je nastala. Prvo sam učinio ovo žensko. Kažem ja, ovo bi mogla biti zdrava Marija. Onda sam učinio, kako vidite ovdje, zvono. Testen je dugo nastojao slijediti akademske modele, približiti se visokom idealu slikarstva i ustrajno je amaterski to radio do poodmakle zrele dobi. A onda su naprosto popucale neke veze. On se jednostavno približio sebi samome. Odjednom mu se ruka oslobodila i on je počeo svjedočiti svoje najosobnije i najizravnije iskustvo.
crkvi bio je prije križni put, kojega smo mi zamenili sa novim, koga sam ja učinio pred 2 godine. Bio je u direktnom stanju na papiru slikan. I sad ima nove štacije, nove slike koga sad mi gledamo. A inače, to je vaš više impresionistički, inače tu naši ljudi nisu baš toliko oduševljeni za njega koliko su bili prije na stari put križa, što je bio na papiru naslikan i što nije uredio. A padre Edo je meni rekao, učini mi novo, i ja sam učinio novo to. Ispod ovog križnog puta započela je Testenova slikarska samoobjava. Prvi je ovdje uzdrhtao slikar Hamo Čavrk i nije mogao prešutjeti javnosti svoje uzbuđenje. Zatim se bio uputio ovamo Dalibor Jelavić i prenio svoje otkriće dalje. I tako sada prisustvujemo evo ovoj svečanosti slobodnog oblikovanja bola. Svaka se postaja ovdje ukazuje egzistencijalnim stratištem čovjeka. U duhovnim prostranstvima koja su bez sumnje periferija mističnoga. Prisustvujemo i jednoj zbiljskoj smrti, pogrebu slikarske konvencije. Ali sve drugo živi. I ranjeni Krist, i krvnik, i Simon Cirenac koji pomaže nositi križ, i ucviljena majka. Križu sveti, stablo svako zavidi ti čarni sjaj. S takvim lišćem, cvijetom, plodom, nema ga nikoji gaj. Samo ti si bilo vrijedno žrtvu svijeta nositi. Postat lađom, što će k luci potopljene voziti. Najviše impresionira u slučaju Frambroza Testena, izvan sve spektakularnosti nenadanog otkrića jedne izuzetno zanimljive duhovne i slikarske ličnosti, jeste činjenica da u njegovu djelu i u biblijskim motivima koje interpretira nalazimo tako naglašen egzistencijalni supstrat po kojemu se božansko izjednačuje sa ljudskim. Zatim što je ostvario sintezu laičkih i duhovnih razina u cjelinu jedinstvenog dijela. Što mistički krajolici i biblijske scene uviru u realan pejzaž i stvarni život spontanošću koja osjeća jedinstveni prostor zemlje i neba. Te najposlije što je u jedan ikonološki zatvoreni sistem uveo život u mjeri svoga duha i srca, koji s razumijevanjem gleda i najmračnije strane čovjeka i ne gubi vjeru u njega. Thank you.
kad stigoh na pute, gdje mnogi jau svu mi dušu prože. Do mjesta dođoh, gdje sva svjetla šute, što šumi kao more u oluji, kada ga vjetri s raznih strana mute. Pakleni vihor što bez stanke huji, tu nosi duše u zamahu punu, muči ih, bije, vrtećih u struji. Otac Franjo se danomice napunja utjehom i milošću Duha Svetoga. Najpažljivije i najbrižnije bi svoje sinove upućivao novim poukama. Učio ih je da ne zastranjujući idu putem svetog siromaštva i blažene prostodušnosti. Jednog dana kad je želio da mu Gospodin očituje tijek njegova obraćenja i obraćenja njegove subraće, tražio je mjesto za molitvu u samoći, kao što je to vrlo često činio. Kad bi na takvome mjestu dugo ostajao i bolne duše razmišljao o zlo provedenim godinama, češće je ponavljao one riječi: Bože, budi milostiv meni grešni. A neka neizreciva radost i neopisiva slast počela mu se postupno razlijevati u dubinu njegova srca. Srce mu se širilo od milja dok je jasno gledao što će se dogoditi. Kad se ona slatkoća sa svjetlom povukla, vidjelo se kako je duhovno obnovljen i kako se već preoblikovao u drugoga čovjeka. Nije nimalo slučajno da je Ambroz, odnosno Janko Testen, pripadnik Franjevačkog reda. Pripadnik jednog reda koji je duboko ukorijenjen i srasao sa sredinama gdje on danas živi. Nije slučajno iz nekoliko razloga. Jedna je upravo ta njegova saživljenost sa ambijentom, sa sredinom, sa klaustrima i vrtovima unutar kojih je upravo franciskanskom poniznošću prepoznaje sitno cvijeće, male ptice, leptire, sve elemente koje on na svojim slikama i crtežima kasnije oživljava. A da bi ga sve poticalo na Božju ljubav, radovao se Franjo svim dijelima Gospodinovih ruku i po promatranju se divnih prizora uzdisao u svom hvalospjevu Bogu, smislu i izvoru svih stvari. Među lijepim stvarima motrio je najljepšega. Od svega je stvorenog sebi pravio ljestve, po kojima se uzdizao da zagrli onoga koji je sav poželjan. Kao da u suglasju snaga i čina, koji su im od Boga dani, sluša neku rajsku melodiju, Franjo ih je poticao umiljato da hvale Gospodina. Njegova mrlja od koje kreće uvijek je toliko živa, ona i toliko vibrantna da oko nje može organizirati čitav prostor. Ta mrlja iz početka počinje se kretati i živjeti, pretvara se u figure, u oblike i iz tog buketa mrlja on izlači čitav svijet oblika koji aludiraju na prodore, na ponore, na uzlete, na vanzemaljske astralne prostore. Ja sam znao da moje stvari urede i da toliko urede koliko su stručnjaci ustanovili da to koliko urede, ja nisam znao. Kazali smo da je Testen našao sebe u poodmakloj dobi. Našao se onda kad je izgubio
oholost i taštinu koju vjerojatno svatko ima, onda kad je istovremeno postao bliži ishodištu bića i gotovo kolektiva, onda kada prestaju predrasude, kada čovjek se gotovo na neki način vraća djetinjstvu i kada je najbliži vrsti. U Testenovu slučaju je upravo taj kolektivni faktor vrlo značajan, uz osobni senzibilitet neosporan i vrlo rijedak. Očito je da on svjedoči jedno iskustvo življenja koje nije onako izdvojeno i prokleto kao što nas je recimo moderna umjetnost na to uglavnom navikla. Njegovo iskustvo svijeta je jedno iskustvo zajedništva. A unutar toga je naravno našao jednu svoju vlastitu malu inačicu, jedan gotovo dječju neposrednost. Ima još uvijek mjesta za prirodnog slikara. Rečeno je nedavno ovdje. I nadamo se da će ga uvijek biti. Kao što će biti razine s koje se vidi nebo i zemlja. Što više, s koje se zemlja zrcali u nebu i nebo u zemlji. Ja sam takav. Ne volim misliti što će biti sutra. Jer danas bih sve dao, a sutra ne bih imao čega živjeti. Sada imam crteže. Kada vidim da se nekome sviđaju, ja ih darujem. I to je sve što imam. Jer mi, fratri, nemamo ništa svoje, a crtež se napravi od malo. Ne imati ništa znači da se ni za što ne moraš kristi. Znači da ti ostaje vremena da misliš i da radiš važnije stvari u životu. Volim Dalmatio i pejsaže dalmatinske i barke i kako bi rekao, ribare, to me jako zanima, ali isto kad bi ja mogao živit u Sloveniji, u Brdima, to bi najviše volio. I da sam pastir, sve ovako, ovce da imam. Život se preselio u Franjevačkom samostanu u Zadru dana 7. siječnja 1984.